Dobar dan, ja sam Goran, vaš domaćin. Firma Eurovet kao najveća specijalizirana trgovina vrtnih strojeva i opreme. I danas imamo jednu kratku temu. Svi koji dugo rade i profesionalci to već standardno znaju. Stvar je iskustva. Ono pitanje koje ćemo probati riješiti je na koju stranu kosimo. Trimerom, svi trimeri. Vrijedi za sve oblike ručki, za sve proizvođače, uvijek je ista tema. Ono što je idealno je da recimo da kosimo ovu površinu tu ispred nas, kažem svejedno je kakva ručka, znači gas, kosim sa desne na lijevu, jer kako se trimer, glava, nož, u ovom slučaju nit, glava vrti, a na samom trimeru imamo i ovu tu strelicu da je to pravac vrtnje. Bacat će na tu lijevu stranu i ima praktički i benefit za vas, ali poanta je da će ići puno lakše, bit će puno čišće, sve će se bacati na lijevu stranu. Ako bismo radili kontra, znači jest da je brže kositi u oba dva pravca, ali ako kosim sa lijeva na desno, ako na taj način radimo, trava će se više skupljati na štitniku, više toga će prolaziti, puno više trave će biti po vama. Znači idealna je pozicija da kosim od desno na lijevo, idem naprijed, lijevo, desno i to je taj nekakav položaj koji bi bio idealan i znači uvijek da zadržavamo sa desna na lijevo, manje trave po vama, manje za čišćenje, manje se trave nakuplja na tom štitniku i manje prolazi s te desne strane. Sve suprotno bit će znači i više trave po vama, bit će kompliciranije to sve čistiti jer moramo svako malo skidati tu travu, ostaće puno toga na štitniku sa desne strane. Znači to bi bilo idealno što se tiče košnje trimerom. Eto, to je to za ovaj video. Hvala lijepo.